COVID-19, bolest uzrokovana virusom SARS-CoV-2, potencijalno je životno ugrožavajuća bolest. Ubila je milijune ljudi i utjecala na sve nas. Ako ne samom infekcijom, onda onemogućivši nam uobičajen način života, rad i obrazovanje. Na sreću, razvijena su nova cjepiva koja mogu spriječiti širenje COVID-19. Međutim, mnogo ljudi dvoji o tome treba li se cijepiti. U ovom filmu objasnit ćemo što je cjepivo, kako djeluje i zašto je važno cijepiti se. COVID-19 je virusna infekcija koja se širi kapljičnim putem i putem dišnog sustava ulazi u organizam. Na sreću najčešće izaziva blage ili nikakve simptome, ali kod nekih bolesnika izaziva izrazito teške kliničke slike. Bolest nije isključivo samo kod starih i bolesnih ljudi, već smo mi imali i bolesnike mlađe dobi, pa čak i djece od 10 godina koji su razvili tešku kliničku sliku sa obostranom upalom pluća, sa respiracijskom insuficijencijom. Kod nekih su bili zahvaćeni kardiovaskularni sustav, mozak, jetra, gušterača. Uočili smo da određeni broj bolesnika, iako su imali blagi tijek bolesti, kasnije mogu imati ozbiljne komplikacije i mjesecima nakon početka bolesti u vidu otežanog disanja, glavobolja i poremećaja koncentracija, i mogli bi zaključiti da je to ozbiljna bolest za svih nas. Virusne bolesti nisu ništa novo. Unatrag 100 godina milijuni ljudi umirali su svake godine zbog zaraznih bolesti. Desetine tisuća ljudi bilo je paralizirano ili trajno hendikepirano zbog dječje paralize uzrokovane polio virusom. Uvođenjem cijepljenja uspjeli smo to zaustaviti. Primjerice, u Hrvatskoj 50. godina nekoliko stotina djece bilo paralizirano svake godine zbog infekcije polio virusom. 5 godina nakon uvođenja masovnog cijepljenja ova je brojka pala na manje od 10 djece, a 1976. godine nijedno dijete više nije ostalo paralizirano zbog ovog virusa. U Nigeriji je program cijepljenja smanjio broj slučajeva dječje paralize s više od 12.000 slučajeva godišnje na manje od 100 slučajeva, no tada je program cijepljenja zaustavljen. Kroz 5 godina broj slučajeva dječje paralize bio je ponovno veći od 1000 godišnje. A virus is a tiny microorganism, much smaller even than a bacteria. It is actually so small that it cannot replicate by itself, but it needs to enter our cells and reprogram our cells so that it produces new viral particles. However, our cells don't give up without a fight. Upon infection, infected cells immediately start producing certain molecules called cytokines, which are alarm signals to the local immune system in the tissue. These local immune cells immediately start fighting the infection, but typically they cannot stop the viral spread completely. Therefore, they produce factors, other cytokines, which activate a different kind of immune cell called T and B lymphocytes. And these T and B lymphocytes, upon activation and residing in our lymph nodes, they very rapidly start proliferating. After a few days, they generate sufficient number of cells to stop the infection. T cells kill infected cells, and B cells produce antibodies, which are proteins that bind and neutralize viral particles. One of the reasons why the SARS-CoV-2 virus is so dangerous is because it blocks the production of these alarm molecules, therefore blunting our immune response. Even though our immune system is very efficient, we do notice it when it's activated. Activation of our local tissue-resident immune cells causes things we experience as inflammation, like redness, swelling, and pain. Activation of T and B cells causes symptoms we associate with being sick, like temperature, nausea, being tired. After the virus is defeated by the immune system, most of the T and B cells specific for the virus actually die, but a few cells remain in our body and as so-called memory cells. Upon reinfection, these memory cells very rapidly and very specifically are able to eliminate the virus. The protection provided by these memory cells, that is what we call immunity. Osnovna svrha cijepljenja je potaknuti memorijski imunološki odgovor
da bi naš imunološki sustav mogao burno reagirati na infekciju pravim virusom. Cjepivo mora sadržavati dvije karakteristike, a to je da potakne alarmirajuće signale koji će aktivirati imunološki sustav i drugo, mora sadržavati i virusni protein na koji će zapravo naš imunološki sustav specifično reagirati. Prilikom cijepljenja mi u naš organizam ubacujemo bezopasne komponente koje s jedne strane potiču te alarmirajuće signale i aktiviraju naš sustav i drugo, virusni protein na koji naš sustav reagira. Sama ta lažna infekcija proizvodi simptome u smislu laganog otoka i boli, umora, glavobolje i lagane temperature, što je normalno jer to znak da je naš imunološki sustav aktiviran. Za sad ne postoje bolje načini suzbijanja ove virusne infekcije, znači uz sav medicinski napredak cijepljenje je najdjelotvorniji način kako možemo spriječiti bolest nastalu ovim virusom. Kao i sva cjepiva, tako i cjepivo protiv COVID-19 infekcije, da bi došlo na tržište Europe mora proći kroz stroga i detaljna ispitivanja. Ispitivanja počinju predkliničkim fazama gdje se koriste životinje, najčešće glodavci. Nakon toga počinjemo 2 faze kliničkog ispitivanja čiji cilj je istraživanje neželjenih posljedica i stvaranje dobrog imunološkog odgovora. Tek nakon toga ulazi se u 3. fazu ispitivanja koja uključuje nekoliko desetaka tisuća osoba koje su podijeljene u 2 grupe. Jedna je koja prima cjepivo, a druga placebo. Nakon detaljnih istraživanja koja traju i nekada preko nekoliko mjeseci skupljaju se svi podaci, uspoređuje se učinak kontrolne grupe sa onom koja su primila cjepiva. I tada se može govoriti o zaštitenosti populacije i uistinu je dobra vijest da do sada odobrena cjepiva protiv COVID-19 infekcije pokazuju značajnu zaštitu građana, počinjući od 70% pa i preko 95%, što su uistinu izvanredni rezultati. 3 su glavna razloga zašto se ovo cjepivo razvilo u iznimno kratkom roku. Prvo, s obzirom da su vlade država uložile u COVID istraživanja, mogli su tražiti da se svi podaci otvoreno dijele među konkurentskim kompanijama. Zbog toga je ovo znanstveno dostignuće ostvareno u rekordnom roku. Drugo, cijena razvoja novog lijeka ili cjepiva iznosi između 500 milijuna i 1 milijarde eura. Inače, kompanijama trebaju godine da financiraju takav razvoj. U ovom slučaju, vlade i Europska unija sufinancirale su razvoj i omogućile da se sva istraživanja učine tijekom jednog velikog ispitivanja. Treće, prijava COVID istraživanja i procjena rezultata u EMI imala su prioritet ispred svih ostalih lijekova. Zbog toga su klinička ispitivanja mogla odmah početi, a njihova je procjena trajala nekoliko tjedana umjesto nekoliko mjeseci. Naravno, treba svakako naglasiti da je cjelokupno testiranje pod vrlo strogom kontrolom Europske medicinske agencije koja točno određuje koji testovi se moraju napraviti. Kada proizvođač napravi sve potrebne testove, prilaže EMI i onda EMA preko svog stručnog panela točno kontrolira, ali baš svaki stupanj. I tek nakon toga se donosi odobrenje za korištenje cjepiva na europskom tržištu. Ukratko, COVID-19 je opasna bolest koja može uzrokovati dugoročne zdravstvene probleme kako u starijih, tako i u mlađih ljudi. Na sreću, razvijena su cjepiva koja aktiviraju normalne mehanizme našeg imunološkog sustava u obrani protiv virusnih infekcija. Ova su cjepiva sigurna, učinkovita i odobrena su za naše tržište nakon rigoroznih ispitivanja. Cjepiva su nas štitila od opasnih virusa u prošlosti i ne postoji nijedna druga medicinska alternativa za stjecanje imuniteta osim same zaraze koja predstavlja vrlo ozbiljan zdravstveni rizik. Mi zato preporučujemo svima da se cijepe protiv COVID-19 kako bi zaštitili sebe i svoje bližnje.